Mi kao majke, sestre, supruge, mi još uvijek tražimo te naše nestale i nadamo se. Ali negdje duboko u duši, poslije toliko godina, osjećamo veliku bojazan da, da nisu među živima. 2009, dobila sam prvi izvještaj iz identifikacionog centra u Tuzli, da su mi pronašli muža. Nekoliko mjeseci kasnije dobila sam izvještaj da su mi pronašli srednjeg sina, admira. A 2011. dobila sam poziv iz Tuzle ponovo za identifikaciju starijeg sina. Kad sam to završila, kad sam ga ukopala u memorialni centar Potočari, tada sam ukopala i posljednju nadu. Svi moji rođaci, bližnji, sva moja porodica, znači bila je sahranjena. Nisam više imala čemu da se nadam. Nisam imala koga da čekam. Istina je izašla na vidjelo. Obistinilo se ono što je najgore za mene. Ostala sam sama.